svi prisutni, sve vas najsrdačnije pozdravljam na tiskovnoj konferenciji za medije na kojoj želimo predstaviti i najaviti ovogodišnje lipovljanske susrete koji se održavaju u petak, subotu i nedjelju, dakle od 23. do 25. kolovoza, najznačajniju manifestaciju nacionalnih manjina u Republici Hrvatskoj. A da je to tako, o tome govore i povijesni zapisi, službeni zapisi koji datiraju još iz 1974. godine, kada je zapravo i nastala prva ideja o organizaciji lipovljanskih susreta. Stoga ćemo odmah malo spomenuti i samu povijest, s obzirom da ove godine naglašavamo 50. obljetnicu zapravo od prve ideje lipovljanskih susreta. Moramo naglasiti kako zahvaljujući evo nekoliko entuzijasta i ljubitelja kulture, ali i svjedoka već i onih vremena kako je u Lipovljanima živjelo na jednom malom mjestu uz većinski hrvatski narod više od 17 pripadnika nacionalnih manjina različitih, dakle u jednom skladu miru suživotu, jednostavno se rodila ideja da takav jedan sklad, mir, zajedništvo treba pretočiti u manifestaciju koja i tada već službeno govori kako je to najznačajnija manifestacija u Hrvatskoj, u tadašnjoj socijalističkoj i federativnoj Republici Jugoslaviji. Poznato je da u tadašnje vrijeme da je svaka država zapravo imala nekakvu svoju glavnu manifestaciju, ali je nedostajala ona jedna manifestacija koja će na neki način objediniti sve njih zajedno i to se dogodilo upravo u Lipovljanima. Iako, evo, i živući svjedoci koji su tada počeli i koji su stvorili tu ideju o lipovljanskim susretima, zapravo svjedoče da su oni već i održani 74. godine, za pretpostaviti je, s obzirom da ne postoji službeni zapis o tome da je manifestacija održana, ali ne pod tim nazivom, dakle 74. i 75. godine, a ono što službeno govore, dakle, zapisnici koje posjedujemo, da je prva manifestacija održana 1976. godine i trajala je tradicionalno do Domovinskog rata, zbog kojeg je, nažalost, prisilno obustavljena, ali evo opet zahvaljujući i čelništvu općine Lipovljani i potpori Sisačko-moslavačke županije, Savjeta za nacionalne manjine, ali isto tako i tradicionalno svake godine visokog pokrovitelja predsjednika Republike Hrvatske. Manifestacija je obnovljena 2010. godine i traje do dan danas, na što smo zaista ponosni. Svi mi koji imamo priliku evo nastaviti i također uložiti svoj trud kako bi i dalje širom javnosti i dalje promovirali ono što žive Lipovljani i poslali poruku koja je više nego ikad danas potrebna cijelom svijetu, dakle mir i zajedništvo, a mi smo svjedoci da se to može ako ima volje, ako ima truda. Trenutno na području općine Lipovljani prema zadnjem popisu stanovništva žive pripadnici 10 nacionalnih manjina koji žive u suživotu, dakle, sa većinskim hrvatskim narodom. I ova manifestacija svojim sadržajem, svojim dijelom upravo prikazuje evo i dan danas to zajedništvo gdje ne možete čuti da je netko govori nešto protiv nekoga zbog njegove nacionalnosti, zbog njegove vjeroispovijesti. Dakle, ovdje su svi jednaki i mi smo stoga ponosni. Stoga, ove godine, s obzirom da obilježavamo 50. obljetnicu od prve ideje, uz evo, suradnju i suorganizatora turističku zajednicu u općini Lipovljani, pripremili smo zaista jedan trodnevni bogati program, malo povećani opseg, malo drugačiji koncept i o tome svemu ćemo, dakle, evo, pričati u nastavku na ovoj tiskovnoj konferenciji. Ovdje su sa mnom danas i Marijana Musi, direktorica turističke zajednice općine Lipovljani i zamjenica predsjednika organizacijskog odbora lipovljanskih susreta, koja će vam predstaviti cjelokupni program. Isto tako i Marita Štelma, ravnateljica Narodne knjižnice i čitavnice Lipovljani, članica odbora lipovljanskih susreta, koja će nešto reći o panel raspravi, naravno, na temu nacionalnih manjina. Tako da, evo, ono što je glavna poruka, dakle, svima koji nas prate, evo, preko i društvenih medija, dakle, i web stranica i tako dalje,
Sljedeći vikend zaista će biti bogat, bit će tradicionalno za sve uzraste pripremljen program od onih najmlađih do najstarijih, od kulturnog, zabavnog, sportskog sadržaja, a ono što je isto tako i važno, najava je sva tri dana vrlo lijepo vrijeme, stoga očekujemo zaista veliki broj posjetitelja, visokih uzvanika i evo i ove godine pozivamo sve na lipovljanske susrete. Na ovaj sami centralni dan, dakle kada slavimo nacionalne manjine, uz prilježite štandova nacionalnih manjina i prezentaciju narodnih običaja kulturne baštine, da nas očekuje nastup, dakle, 10 kulturno-umjetničkih društava, dakle, 9 pripadnika nacionalnih manjina i naše domaće društvo KUD Lipa, stoga nas očekuje zaista jedan bogati program. Ono što treba svakako napomenuti je da se ova manifestacija održava pod visokim pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske, pod pokroviteljstvom Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske, uz potporu Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, uz potporu Sisačko-moslavačke županije, turističke zajednice Sisačko-moslavačke županije, općine Lipovljani, ali isto tako i Hrvatske turističke zajednice, uz potporu Ministarstva turizma i sporta, Ministarstva kulture, uz potporu brojnih sponzora, na čemu se svima zahvaljujemo, evo, na njihovim donacijama i sponzorstvima, jer uz njihovu pomoć ovu manifestaciju možemo održavati na ovako visokoj razini, stoga evo svima još jednom velika hvala. Hvala svakako evo i svima onima koji su još davne 1974. započeli ovu ideju i osnovali lipovljanske susrete, koji su formalno, dakle, kao takvi zabilježeni 76. godine. Svima onima koji su sve ove godine sudjelovali na bilo koji način u organizaciji svojim volonterizmom, doprinosom. I evo, mi se zaista nadamo da i nakon nas i naše generacije, da će buduće generacije nastaviti u ovom smjeru, dakle, promovirajući zaista europske vrijednosti, mir i zajedništvo, i da ćemo evo imati priliku tko doživi obilježiti i svjedočiti i stotim lipovljanskim susretima. Stoga evo, hvala vam svima na dolasku, zaista što nam pozivamo sve posjetitelje iz uže i šire okolice, iako oni već jako dobro znaju i u svojim kalendarima unaprijed bilježe kraj kolovoza za lipovljanske susrete. I evo, zaista se radujemo vašem dolasku i nadamo se da ćete uživati onome što smo pripremili za vas. Evo, hvala lijepo.